Znači, sukladno odlukama skupštine koja je bila prije raspuštanja, odnosno izglasavanja nepovjerenja Škoriću, odnosno kada je pala vlada, su krenuli natječaj. To je bila opcija. Ova vlada tehnička ne može donositi odluke o odabiru bilo koje kandidata. Znači, vlada sljedeća koja dođe iza ove, će ovaj postupak natječaja ili prihvatiti ili odbaciti i raspisati nove natječaje. Mi ne smijemo donositi, pa to je jasno. Tako da neće se zabrati nikakvi čelni ljudi, da javnost bude s time upoznata. A još sam vam dužan jednu stvar reći, znači temeljem one odluke koje su skupština donijela o smjeni ljudi i izboru onih novih privremenih, da je Trgovački sud upisao sva ta imena i sve te ljude. Bila je tehnička sjednica vladi, dosta točaka, nemojte više ništa, Sabor, imali smisla uopće to?